Iako je najčešće blaža klinička slika omikron soju uvukao se među bolničke pacijente i medicinsko osoblje, zbog čega je 150 djelatnika u samoizolaciji, stoga je obustavljen hladni program u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Ja vjerujem da bi moglo za 10 dana se vratiti u nekakvu ravnotežu, evo to je ono što čekamo. Znači mi radimo hitne operacije, radimo tumore, onkologija radi, dijagnostika, ali nekako pokušavamo što manje ljudi držati na odjelu. Trenutačno je na respiratoru oko 40 pacijenata, a samo jednom u pandemiji taj broj bio veći. Mi smo ovaj vikend imali preko 30 prijema u COVID, samo u COVID odjelu. Oni koji imaju tešku kliničku sliku, pogotovo oni koji imaju potrebu za kisikom, njih premještamo u korona odjel, ove druge ostavljamo, mi smo sad na svakom odjelu imamo korona odjel, privremeni i na nekakvoj nižoj razini opremljenosti, ali evo, dakle, mi sad imamo uistinu na svakom kacu COVID pacijenta. U SKB-u vjeruju da bi se situacija za 3 tjedna mogla normalizirati, nakon čega će uslijediti veće gužve s kojima su naučili raditi. U 2 godine primjetan je broj pacijenata koji zbog straha od pandemije ne dolaze u bolnicu. Evo, ako nekako naše iskustvo na lokalnoj razini, da puno više ljudi dolaze u jednoj terminalnoj kasnoj fazi, kad su već zakasnili, govorimo o malignim bolestima. Dr. Kvesić još jednom poziva građane na imunizaciju. Posljednjih dana priča se kako bi omikron mogao značiti kraj pandemije, no ovaj virus je iznenadio nekoliko puta, pa zbog toga i dalje moramo biti na oprezu, poručuje struka.